Hrvatski gradovi tek ih otkrivaju, dok Parižani u urbanim vrtovima godinama pronalaze svoj komadić raja. U ovom naselju na jugu francuske prijestolnice, okruženi neboderima, uzgajaju voće, povrće i med. Ovo je novo naselje, izgrađeno prije 10 godina. Ljudi se uopće nisu poznavali. Pitali smo gradsku vlast što namjerava s neobrađenim zemljištem i dogovorili se da uredimo urbani vrt. Ovdje rade i susreću se deseci obitelji iz naselja, a plodove rada pravedno dijele. Pariz danas ima više od 100 urbanih vrtova. Simpatični pčelar Patrik zadovoljan je ovogodišnjim medom. Kada meda ima, dijelimo ga svim ljudima iz našeg urbanog vrta. Ove smo godine ubrali 39,5 kg. Članovi udruge dobit će svoju staklenku kad se ponovno budu upisivali. Da nije urbanog vrta, kažu ove šarmantne Parižanke, možda bi se susretale samo u prolazu, ne znajući jednoj drugoj ni ime. U užurbanom, često i otuđenom gradu teško je zamisliti bolje mjesto za druženje. Kad sam tek stigla u vrt, nisam poznavala nikoga u naselju. Pomogao mi je da steknem prijatelje, znance. Ali važno mi je i to da u Parizu imam zeleni prostor koji vam nedostaje kad živite u stanu. Nije mi toliko do plodova koliko uživam u orezivanju, prevrtanju zemlje, radu. Kad je lijepo vrijeme, nađemo se svi oko stola, otvorimo piće, razgovaramo, zabavljamo se. To je doista čaroban trenutak, kad se iziđe iz podzemne željeznice, s posla, iz jednog vrlo urbanog okružja i dođe ovamo gdje lijepo miriše. Sve je svježije, simpatičnije. A kad potpišu ugovor s gradom i dobiju zemljište za svoj urbani vrt, za njega se trebaju brinuti prema određenim pravilima. Imamo povelju prema kojoj moramo upravljati vrtom na ekološki način, bez pesticida i gnojiva. Zato ovdje nailazimo na kukce koje nećete naći na drugim mjestima u Parizu. Kilogram ovih krušaka u obližnjoj trgovini ovdje u Parizu košta 4 eura ili oko 30 kuna. Ovi ljudi ih u svome urbanom vrtu uzgajaju besplatno i dijele ih susjedima, druže se i lijepo provode vrijeme. Povezano s prirodom, ali i među lokalnim ljudima, osvješćivanje važnosti zdrave prehrane samo su neki od razloga zašto u zemljama Europske unije stalno raste broj urbanih vrtova. U Hrvatskoj ih danas ima samo nekoliko gradova. Najviše ih je u Zagrebu, neki vrtovi tek su u osnivanju. Kad vidimo koliko radosti donose ovim Parižanima, baš svaka lokalna vlast trebala bi naći poneku slobodnu parcelu.